I pozdrav ljudi, evo nas u Muki Keša, danas ćemo vam pokazivati kako preplašiti protivnika kada vam je lopta među nogama. Danas će u mom klipu biti moj drug Arman i on će danas isto napravio svoj kanal i on će isto snimati kao i ja klipove. Sad ću vam pokazati kako to ide. Hajde, napad. Znači, kraj njega se ne može proći. To je to što se tiče ovog klipa. To sam samo htjela pokazati. To je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se vrlo. Pretplatite se na moj kanal.